Ali isto tako rekao da taj neko ima onak 3 tjedna pozitiv na to. Kao što sam i najavio prije mjesec dana na početku mandata, danas predstavljamo plan ubrzanja obnove. Razumjeti da kada usporedimo broj zaposlenika ministarstva na današnji dan u odnosu na trenutak prije dva potresa, prije početka obnove nakon dva potresa koja su ostavila toliku štetu, mi danas imamo svega 10 zaposlenika više i imamo svega 3% zaposlenika više. U tom dijelu kolege su prije mene napravile značajne pripreme i donošenjem uredbe, donošenjem pravilnika koji nam omogućavaju da u taj proces jačanja ljudskih kapaciteta u ovom trenutku krenemo snažno i odlučno i to ćemo napraviti već u sljedećim tjednima, sljedećim mjesecima. Mi u ministarstvu u sektoru koji radi na donošenju odluka, u ovom trenutku imamo svega 70 ljudi, dok je u fondu zaposleno svega 60 ljudi i to je jednostavno premalo za cjelokupni posao koji je pred nama. Formirati prijedloge za rješavanje istih problema i uočenih potreba.